I dan danas na čelu općina i ove općine su ljudi koji su optuženi za ratni zločin. Ovo je pitanje za nas, za međunarodnu zajednicu, za Evropu. Ona mora dati odgovor, jesu li muslimani manje vrijedni? Da li to što se dogodilo i što se događa muslimanima u Bosni i Hercegovini i danas, nakon kako smo kazali ili kako su kazali te presude Ratku Mladiću, zločincu za genocid u Srebrenici, žele li prihvatiti ove muslimane? Kako je moguće da načelnik jedne općine koji je optužen za ratni zločin je na čelu te općine? To je pitanje za Valentina Incka i pitanje za Gordanu Tadić. To su ključna pitanja. Na njih Bošnjaci valja davati odgovor.